Dobar dan i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je vijest dana. 457 novozaraženih koronavirusom, najviše u Zagrebu. Vojska diže šatore u iščekivanju novih mjera. Sljedeći tjedan pravobraniteljica za osobe s invaliditetom u suzama iz Sabora upozorava da stari i nemoćni ne smiju biti žrtve. Ovom prilikom doista im poručujem da jako mi je to teško govoriti, osjećam teško, da činimo sve kao pravobraniteljstvo, da im doista omogućimo pitanje jer smatram da je to jedno od najvažnijih prava. Mogu izaći i da ne proživljavaju jednu zatvorenost. Evo što još donosimo u Dnevniku. Uživo iz Pule, dok korona ponovno divlja Hrvatskom, Istra je jedna od najuspješnijih regija u borbi s virusom u Europi. Danonoćno rade i ono što je bitno, sve je virus, svaki nastanak virus, policijski se istražuje pod navodnicima. Znači jedan strpljiv posao sa puno psihologije, razgovarati s ljudima da što prije lociramo širenje virusa i da ne damo da se širi u prostoru. Četvrta pokajnica u aferi JANAF izašla van, još 8 osumnjičenih u zatvoru, u Saboru oporba u napadu podnosi interpelaciju, a Vlada ju unaprijed odbacuje. Milanović nestaje s prozivkama, što mu odgovaraju Dalija Orešković, Žarko Puhovski, Vlada, HND i Ustavni sud. Nobela za mir dobila najveća humanitarna organizacija na svijetu, UN-ov program za hranu. U svijetu kronično gladno 690 milijuna ljudi. U odnosu na jučerašnji rekord u Hrvatskoj u protekla 24 sata nešto niži, ali ipak zabrinjavajući broj novih slučajeva koronavirusa 457. Broj aktivnih slučajeva je 2438, 385 osoba je na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 28 pacijenata, a 3 osobe su umrle. Nacionalni stožer radi na novim mjerama koje će biti objavljene sljedećeg tjedna, a bolnice se spremaju za rast oboljelih. Ovo smo već vidjeli. Doduše grijane šatore vojska pred najveću hrvatsku bolnicu postavlja zbog trijažnih postupaka, no nikad ne reci nikad. Tako je između ostaloga i Krunoslav Capak komentirao mogućnost ponovnog lockdowna. No što je s kućnim okupljanjima koja su primjerice u Velikoj Britaniji ograničena? Mislim da to trebamo sami, da trebamo biti svjesni toga, organizacije nekakvih proslava u zatvorenom prostoru, da je sad rizik za širenje epidemije. I svi epidemiolozi uporno ponavljaju isto, izvori zaraze sada su privatna okupljanja kao i okupljanja u barovima. Nemojte ako ne morate, viču stručnjaci sa svih strana. U tom smislu se već govorilo o nekakvim obavezama maska u zatvorenom prostoru, pa negdje i na otvorenom. Ja se isto zalažem za organizaciju posla gdje god je to moguće da se krenu u rad od kuće ljudi, jer ako možemo posao obaviti od kuće, imamo mogućnost organiziranja, zašto ne, zašto se izlagati riziku širenja epidemije. Grad Zagreb neslavni je rekorder posljednjih dana. Mene jako zabrinjava to je da smo prešli 10% od testiranih da su pozitivni i to je nešto što nas jako zabrinjava. To znači da se ljudi zaista nisu pridržavali, da smo se opustili, vidimo i danas, nažalost, da u javnom prijevozu imamo ljude koji ne brinu ni o svom, ali ni o tuđem zdravlju, koji ne vole ni sebe pa ni druge. A da će se javna okupljanja ograničiti, a maske nositi gotovo svugdje, jasno bi trebalo biti svima. Na svadbama bi uskoro moglo biti tek 50 ljudi, no pravi problemi s rekordnim skokom broja zaraženih tek počinju isplivavati na površinu. Ako se brojka počinje rasti, imat ćemo naravno problema jer nećemo imati ljudskih kapaciteta da to sve pohvatamo i da to sve odradimo što od nas se zahtjeva. I dok se epidemiolozi igraju detektiva jer im posao otežavaju upravo oni koji svoje kontakte kriju, a ne razumiju da se u konačnici retrogradno stigne i do njih, odgovorni uvjeravaju da neće biti problema ni s kapacitetima intenzivne njege, iako ne žele otkriti brojke. Mi za sad na nacionalnoj razini i gradskoj razini imamo sasvim sigurno dovoljne kapacitete da podnesemo. Respiratora u nacionalnoj rezervi, kažu, imaju i 1000, ali nije samo imati tehnološku mogućnost pružanja, jer dio ljudi, evo sad u Češkoj sam se čuo s kolegama, jako puno liječnike, sestara je u samoizolaciji zaraženih i onda kad vam nemamo tko raditi, onda badava imate opremu, krevete, respiratore. Na tom je tragu i hrvatski znanstvenik Ivan Đikić, a prema njegovim riječima nema dvojbe da je ovo drugi val koji je započeo još ljetos. Naš stožer nam bi trebao reći koji su magični brojevi, znači koji su kritični brojevi iznad kojih se moramo pripremati na dodatne mjere i koji je to broj koji bi trebao biti u javnosti da naš zdravstveni sustav ne može ponuditi pravilnu njegu i zdravstvenu skrb o onima koji su oboljeli. Pravobraniteljica za osobe s invaliditetom kroz suze je upozorila na pandemiju koja je osobe s invaliditetom doslovno zatvorila. Ovom prilikom doista im poručujem da, jako mi je to teško govoriti, osjećam teško, da činimo sve kao pravobraniteljstvo, da im doista omogućimo pitanje, jer smatram da je to jedno od najvažnijih prava. Mogu izaći i da ne proživljavaju jednu zatvorenost. Problema je puno. Neke smo naveli, neki će tek izaći na vidjelo. U samoizolaciji je trenutačno preko 800 zdravstvenih djelatnika, a stožer brusi mjere koje će predstaviti početkom sljedećeg tjedna. Mateja Dominiković, N1 Zagreb. Reporterke N1 Mateja Dominiković i Ivana Kopčić su u Zagrebu i u Puli, u područjima u kojima je zabilježeno najviše i najmanje slučajeva zaraze koronavirusom. Idemo prvo do Mateje Dominiković. Mateja, u iščekivanju smo, rekli smo, novih mjera s obzirom na rast broja zaraženih, od nekih raste i zabrinutost za spremnost bolničkog sustava. Kakva je situacija? Pa najbolje bi bilo zapravo to provjeriti s predstojnikom Klinike za infektivne bolesti, dr. Fran Mihaljević, doktorom Ivanom Puljizem. Dakle, to je klinika koja je u principu, možemo to tako reći, specijalizirana uz KB Dubravu, isključivo sada u ovim trenucima za COVID. Je li klinika puca po šavovima, odnosno puca li klinika po šavovima i jesu li popunjeni svi kapaciteti već sada? Pa mi ovog časa imamo negdje među 60 i 70 hospitaliziranih pacijenata. Ukupni kapacitet kreveta u našoj klinici za COVID pacijente sa novopriseglim kontejnerima negdje blizu 100, govorimo o dječjim i odraslim, za hospitalizaciju i za observaciju. Negdje u 16 sati smo imali 64 hospitalizirana bolesnika. Na dnevnoj bazi 4 do 5 bolesnika otpuštamo, isti toliki broj primamo. Što se tiče pacijenata koji su ovog časa hospitalizirani, prosječna dob je 67 godina. 2/3 bolesnika su stariji od 60 godina, gotovo 45% od 70, a čak 20% je stariji od 80 godina. Znači radi se o starijoj populaciji. Koliko ih je na respiratoru kod vas? Od tih bolesnika je 8 pacijenata na respiratoru. Njihova prosječna dob je 70 godina, znači nešto su stariji i od njih su 2 još na ECMO aparatu, znači membranskoj izvantjelesnoj oksigenaciji. Rekli ste, dakle, okvirno 100 je kapacitet koji primate, odnosno 100 kreveta u ovom trenutku. Sada ih je više od 60. To je ukupan broj hospitalizacija i observacija pacijenata, odraslih i dječjih. Ukoliko se nastavi ovakav trend koji sada znamo nije dobar, mislite li da će doći do nedostatka, dakle, do pucanja? Pa dobro, mi imamo alternativu kliničku bolnicu Dubrava koja ima veće kapacitete i tako da oni prilagođavaju svoje kapacitete. Ovog časa nije ugrožen zdravstveni sustav, opreza naravno je, oprez je potreban, ali za sad ima kapaciteta i isto tako klinička bolnica Dubrava ima mogućnost širenja svojih kapaciteta za COVID pacijente. Koliko kreveta intenzivne njege imate za intenzivne? Od nas imamo ovog časa 12 kreveta, za intenzivno imamo 12 kreveta plus jedna soba za observaciju teških intenzivnih pacijenata. Imamo 12 kreveta u kojima se liječe non-covid, koja po potrebi se može pretvoriti u covid intenzivno. Imamo dodatno još 14 kreveta, odnosno ukupno 26 respiratora u slučaju bilo kakve potrebe. Oni se mogu zapravo, toliki broj kreveta se može... Možete li nam napraviti zapravo jednu distinkciju, odnosno razliku između intenzivne njege i samog stavljanja pacijenta na respirator? Intenzivna njega je zapravo širi pojam. Ona podrazumijeva nadzor, 24-satni nadzor na nad klinički nestabilnim pacijentima. Pacijenti se putem aparata monitoriraju, putem ekrana 24 se prati se funkcija srca preko EKG monitora, prati se oksigenacija krvi, prati se krvni tlak, prati se temperatura, prati se 24 satna dijureza i onda se naravno temeljem toga prati, odnosno obskrblje da je odgovarajuća terapija. Možete li nam reći koliko je zapravo u klinici liječnika i medicinskog osoblja pozitivno na COVID-19, a koliko je u samoizolaciji u ovom trenutku? Ovog časa mi nemamo niti jednog liječnika, niti jednu sestru. Koliko je meni poznato, niti nitko u samoizolaciji. Međutim, svi naši djelatnici imaju svoje obitelji, svoju djecu, da li je netko jučer ili danas, možda zbog djece, je dobio nalog od epidemiologa, još taj podatke nemamo, ali koliko mi znamo, za sad nitko nije u izolaciji, ni samo izolaciji. Ali vjerujete baš u tu korelaciju sada kako je počela školska godina, da zapravo asimptomatski prenositelji mogu upravo biti djeca na svoje roditelje, da je to sada ona granica zapravo, odnosno onaj izvor mogući zaraze daljnje? Ne možemo reći da je to jedini izvor. Izvori su više izvora, vidimo na dnevnoj bazi, mlađi jesu, imamo i starijih i naravno asimptomatski su neprepoznati, to je ono jesu manja mogućnost i vjerojatnost je prijenos od njih, ali oni su neprepoznati, imamo i starijih i srednje dobi, naravno važno je da se detektiraju kontakti, da se može kod njih napraviti epidemiološki izvid, uvid, pravovremeno uzeti briz, detektirati pozitivni, izolirati i tako staviti pod nadzor. Evo, epidemiolozi kažu badava respiratori, badava sva ta tehnologija ukoliko nema osoblja koji može upravljati tim respiratorima. Evo, čujemo zapravo iz raznih bolnica diljem Hrvatske da je to jedan od problema, da na respiratorima zapravo nema osoblja koji mu može upravljati. Pa možda naknadno... Mi kao klinika nismo ugroženi sa te strane. Naravno, osoblja nikad dosta. Bilo bi dobro da imamo još sestara, da se ove koje su malo zamorene, odmore i sve to. Međutim, ovog časa funkcioniramo normalno i tako da ovog časa nema sa te strane nikakvih bojazni da nam nedostaje kadra. Vaša poruka eventualno za građane, dolazi zima? Poruka je ista kao što čujemo dnevno, na dnevnoj bazi više puta. Držite se preporuka nacionalnog stožera, fizička distancija, dezinfekcija, pranje, maska, naročito u zatvorenom prostoru, a nove mjere će valjda nacionalni stožer doneti pa ćemo da vidite šta će. A baš apropo tih mjera, možda vas kao stručnjaka, vi ste infektolog ako se ne varam, dakle vi liječite one koji su oboljeli od COVID-19, ali i drugih zaraznih bolesti. Koje bi mjere možda bile u ovom trenutku najefikasnije? Je li to onako rigorozno kao možda u vrijeme proljeća kada je nastupio lockdown ili imate možda nekakav drugi prijedlog? Rekli ste da ja liječim, ja nisam epidemiolog. Naravno, ali... Epidemiolozi svakodnevno daju prave informacije, ali šta je se još vidjelo? Mjere, sve ove mjere koje smo nabrojali, koje je dobra preventiva za koronavirus, isto tako dobra preventiva za gripu. U južnoj hemisferi sve ove mjere su dovele do drastičnog pada inficiranih oboljelih od gripe. Tako da može biti dvostruka korist sada narednih mjeseci kada nam dolazi gripa. Da, pribojavate li se sad mješavine gripe i COVID-a? Pa ne bojim se, čekamo, pripremljeni smo, nema sada ni vremena ni prostora za straha. Hvala vam gospodine Puljiz na ovom razgovoru. Evo Igore, jučer sam i razgovarala s ministrom zdravstva. U principu one dugoročne, primjerice šestomjesečne strategije za borbu protiv COVID-19, kao što primjerice to ima Irska, ovdje nema. Čini se da se odluke donose zapravo iz dana u dan, ovisno o tome kako se situacija razvija. Sve ove brojke ovdje, moram priznati, nisam točno zapamtila, međutim zapamtila sam ono ključno, a da je u klinici za infektivne bolesti popunjenost dosta velika, dakle od nešto više od 100 kapaciteta, odnosno prostora za pacijente, sada ih je hospitalizirano preko 60. Vidjet ćemo kako će se situacija dalje razvijati. Hvala Mateja tebi i tvom gostu. Idemo sada do Pule, Ivane Kopčić. Ivana, rekli smo da u Zagrebu porast zaraženih, u Istri rade najbolji posao, ne samo u Hrvatskoj, nego su i među najboljima u Europi, zar ne? Tako je da Istarska županija je najuspješnija županija u Republici Hrvatskoj, ali i jedna od uspješnijih područja u cijeloj Europi. A to najbolje zapravo pokazuju same brojke. Tako je u posljednja 24 sata u Istarskoj županiji zaražena koronavirusom tek jedna osoba. Radi se o učeniku srednje škole u Puli, pa je u samoizolaciji 18 učenika iz njegovog razreda i jedan nastavnik. Što se tiče cijele županije, u posljednja 24 sata testirano je tek 167 osoba, od toga 78 njih pristupilo je testiranju zbog administrativnih potreba. Nadalje, samo 122 osobe su u samoizolaciji, a tome moramo i pribrojati rukometaše rukometnog kluba Rudar iz Labina koji su sada u samoizolaciji zbog utakmice protiv ekipe iz Karlovca gdje su igrala dva člana tima koja su bila pozitivna na koronavirus, ali čuli smo iz stožera kako za sada nitko od igrača Labina ne pokazuje nikakve simptome i kako se svi osjećaju dobro, ali tek naravno treba pričekati nalaze. Uglavnom ono što kažu epidemiolozi i stručnjaci je da virus kada i prodre u Istarsku županiju on dolazi, kako oni kažu, s druge strane, odnosno iz Crne Gore, Slovenije, Italije ili iz drugih županija u Republici Hrvatskoj. Odmah pristupaju testiranju i to je ono što bi se rekla recept za ključ, odnosno borbu protiv koronavirusa. Tako bivaju najuspješniji, oni tvrde, kada hitno pristupaju testiranju, kada hitno reagiraju, traže kontakte i šalju ih u samoizolaciju. Danas sam razgovarala s nekolicinom stručnjaka ovdje u Istarskoj županiji o toj tematici, pa predlažem da pogledamo prilog i čujemo što i kako rade u Istarskoj županiji. Prije par mjeseci imali su najstrože mjere u zemlji, a danas su županija s najmanjim brojem zaraženih koronavirusom. Znaju to i građani koji bez lažne skromnosti poručuju i mi smo za to zaslužni. Ja kažem da ovdje kod nas možda ima, ali malo. Jer se držimo pravila. A to je važno. Sada nema to problema. Jedno moram da umreti, jeli? Ja sve da se pazim, a ne pretiravam. Reagirati prije, a ne kasnije i djelovati zajedničkim snagama. To je ključ uspjeha, tvrde u Istarskom stožeru. Sa dužnim poštovanjem prema svima i bez lažne skromnosti imamo sustav u Istarskoj županiji koji je kompetentan. Znači, svi ljudi koji su u stožeru su izuzetno kompetentni. Imamo punu podršku župana i gradonačelnika i načelnika općina u Istri. Institucije koje se u Istri bave tim poslom, pogotovo zdravstvene i svi ostali su kompetentni. Danonoćno rade i ono što je bitno, sve virus, svaki nastanak virus policijski se istražuje pod navodnicima, znači jedan strpljiv posao sa puno psihologije, razgovarati s ljudima da što prije lociramo širenje virusa i da ne damo da se širi u prostor. Dnevno imaju 1 do 2 slučaja, a zaraženi uglavnom dolaze iz drugih županija, Slovenije, Italije ili Crne Gore. I dok je tako nisu previše zabrinuti jer tvrdi ravnatelj Istarskog zavoda za javno zdravstvo, pojedinci nisu problem, već velike grupe zaraženih. Upravo njih žele izbjeći. Relativno veliki broj testiranje na naš broj stanovnika koji imamo i brzi odgovor epidemiološke službe u smislu pronalaženja kontakta i stavljanja u mjere samoizolacije. Mislim da ta dva spoja uz normalno ponašanje odgovornog građana čini taj rezultat onakav kakav je u ovom trenutku. Funkcionirati moraju i obrazovne ustanove. Jedini zaraženi u zadnja 24 sata je učenik srednje škole u Puli, a u samoizolaciji je 18 učenika i nastavnik. Zbog povoljne epidemiološke situacije odmah nakon početka škole, jedino u Istri i Međimurju ukinute su maske na nastavi. Učenici koriste maske na hodnicima samo i svi djelatnici škole. U razredima ne moraju. Tamo u učionicama gdje imamo i veći razmak, onda pogotovo. Mi funkcioniramo dakle u jutarnjoj samo smjeni i što se tiče izlazaka na male odmore, to ih motiviramo da ne izlaze. Istarska županija ne odbija ni turiste. U Puli ih je trenutno 650, a gradonačelnik ne namjerava postrožiti pravila ni za njihov dolazak, jer mora se, kaže, misliti i na zaradu koju Istra uglavnom dobija od turizma. Nemamo kome što vraćati, milu za drago, mislim da ne bi trebali gledati na taj način. Dakle, nama je uvijek prvi prioritet zaštita zdravlja građana. I to mora biti ispred svega. Međutim, mi moramo živjeti dalje. Mi moramo omogućiti našoj ekonomiji da raste, odnosno da funkcionira. S 200.000 stanovnika i samo 10 aktivnih slučajeva zaraze koronavirusom, Istarska županija postaje primjer drugima. No virus je nepredvidljiva, zima je sve bliže, pa se Istrijani nadaju da će tako i ostati. Ivana Kopčić, N1, Pula. spriječiti, a ne liječiti i djelovati zajedničkim snagama. To je recept za uspjeh u borbi protiv koronavirusa u Istarskoj županiji i on barem za sada djeluje. Također bitno je napomenuti kako Istrijani kažu kako pozdravljaju i podržavaju odluke, mjere i preporuke nacionalnog stožera, ali također da će oni usvajati i svoje i modificirati one koje dolaze na nacionalnoj razini, naravno bude li za to potrebe u narednim mjesecima. Ivana Kopčić javila se uživo iz Pule. Ostanite s nama, u nastavku emisije još donosimo. Milanović nestaje s prozivkama što mu odgovaraju Dalija Orešković, Žarko Puhovski, Vlada, HND i Ustavni sud. Palo je novo priznanje u aferi JANAF Petek. Gradonačelnici na slobodu je jučer puštena istragom obuhvaćena suradnica Kreše Peteka. To je treće kada je u pitanju krug osumnjičenih oko velikogoričkog gradonačelnika Dražena Barišića, a jedno je priznanje palo i u kraku koji se odnosi na gradonačelnika Nove Gradiške. Dakle, već je u ovoj aferi 4 pokajnika. Istodobno, izvanraspravno vijeće Zagrebačkog županijskog suda odbilo je žalbe odvjetnika na istražni zatvor, a djelomično je usvojilo ono USKOK-a. Ispričavamo se zbog tehničkih poteškoća, vratit ćemo se ovoj priči tijekom emisije. Zbog ove situacije u aferi JANAF oporba ne odustaje od saborskog istražnog povjerenstva. Tim povodom i zbog afere vjetroelektrane sprema se interpelacija za vladu i ministra gospodarstva Ćorića. Iz Banskih dvora na sve odmahuju rukom. Prvi organizirani napad na kabinet Andreja Plenkovića 2,5 mjeseca od stupanja na dužnost. Oporba pritom ne otkriva taktiku, ali kažu da su spremni. Imamo plan B, ali još nije vrijeme za plan B. Znači, i dalje insistiramo na saborskom istražnom povjerenstvu. Ako HDZ tvrdi da tekst nije dobar, a jesu za ideju istražnog povjerenstva, jer kako oni kažu to je i njima u interesu, mi očekujemo amandmane na taj tekst. Iako mislimo dakle da je istražno povjerenstvo najbolji put i da je to plan A, doista postoji, doista ima više mogućnosti nego što ima slovo u abecedi da bi opisao koji su to planovi što još nama stoji na raspolaganju. Ne mislimo nikako odustati od ove teme, odnosno od teme unapređenja borbe protiv korupcije. Bivši ministar pravosuđa pokušava im objasniti da sve što rade nije u pravnim okvirima. Potvrđuje problem sa curanjem informacija, ali to treba riješiti u okviru postojećih tijela poput saborskih odbora. Načini rada tog povjerenstva prilično općeniti, prilično globalni, što zapravo je u suprotnosti sa zakonom o istražnim povjerenstvima, a i metode, načine da zapravo mi pred istražno povjerenstvo dovodimo suce, državne odvjetnike, to ja mislim da nigdje niti u jednom parlamentu nije bilo viđeno. Potpredsjednik vlade Tomo Medved gorljivo brani kolegu Ćorića i priču isključivo gleda iz političkog ugla. Maštoviti pokušaj oporbe o interpelaciji tvrdi proći neće. Kolega Ćorić radi svoj posao što se tiče svih onih pitanja koji se u konačnici spominju i u ovoj interpelaciji. Kolega Ćorić je jasno komunicirao sa hrvatskom javnosti. Hrvatska vlada snažno nastavlja dalje provoditi svoje programe u interesu države. Dobili smo mandat od naroda, imamo obvezu svakodnevno ozbiljno i odgovorno raditi. A kad je curanje informacija u pitanju, Domovinski pokret želi razriješiti tko je što znao ili nije. Zazivaju sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost. Odnos službi i predsjednika Republike, odnosno predsjednika vlade, problem sigurnosti kod imenovanja, dakle to su brojne teme, informiranosti premijera, informiranosti predsjednika, funkcioniranje kompletnog sustava u Republici Hrvatskoj i to naravno da treba otvarati te teme. A kad smo kod toga tko je što znao, javnost je bila uskraćena za informaciju da je ured Dalije Orešković radio za JANAF. Ona nije imala potrebu to reći do sada jer je nitko nije pitao. Moj odvjetnički ured bio je angažiran 2018. godine za poslove koji su vezani uz uvođenje GDPR-a. Bilo je riječ o jednokratnom. Što se točno da sve radilo? Tamo i koliko dugo? Ne znam sad vremenski koliko je to trajalo, možda 2-3 tjedna, jednokratan posao, kažem implementacija GDPR-a sukladno zakonskim obavezama. Kažete to je javno poduzeće, može se raditi, takav argument mogu koristiti i ministri, pa Kovačević je čelnik javnog poduzeća, zašto ne bi s njim ručali? Ručali? To je već nešto drugo. A bili su u klubu, jeli su, pili, šta su već radili? O tome se i radi. Klub je bilo jedno ilegalno mjesto koje je bilo izvan jurisdikcije svih nadležnih tijela koji bi tu trebali provoditi određene inspekcije. Za transparentnost Dalija Orešković pobrinula se objavivši račun poslovanja s tom državnom tvrtkom. Iz JANAF-a i službeno potvrđuju šalju popis svih 36 odvjetničkih društava s kojima su radili proteklih godina. Među njima još jedan zanimljiv, onaj sestre suca Turudića, koji je također posjećivao takozvani Kovačevićev klub. Ipak smo mi mala zemlja za velike poslove. Sandra Križanec, N1, Zagreb. Afera JANAF bila je okidač za seriju javnih nastupa Zorana Milanovića, punih prozivki i uvreda, nakon što je napao sve koji su ga se usudili kritizirati. Predsjednik Republike u intervjuu RTL-u nastavio s optužbama na račun istih pojedinaca institucija, ali i proširio malo popis. Uz već standardne Plenkovića, Daliju Orešković, Žarka Puhovskog, ovog puta mete su mu bili još neki mediji i Ustavni sud. Milanović se ne zaustavlja, paljba po onima koji ga kritiziraju i u intervjuu za RTL. Kaže, ako nije znao za JANAF, premijer mora otići. Uzvraćaju HDZ-ovci. Ne, premijer ne treba podnesti ostavku. Rezultati i vlade kojom je on upravljao protekle 4 godine i sad su takvi da ne govore o ostavci. Ne postoji niti jedan osnov prozivanja vlade. Što više, gotovo je nestvarno da se vlada proziva zato što u potpunosti poštuje sve naše pozitivne zakonske propise. Stavlja se u poziciju dok je on bio predsjednik vlade pa govori da je on nekakve stvari znao. Tu treba postaviti pitanje što je on znao, kako je znao i što je radio s tim podacima. Dalija Orešković, koja je i sama radila s JANAF-om, napominje, trebaju otići i Plenković i Milanović. Milanović ju je optužio da je cinična. A što je rekao ministrima koji su dolazili u taj famozni klub? Čini mi se da ga više smetam ja i to što na neke stvari ukazujem, nego svi oni koji su tamo, eto, dogovarali se kako će upravljati državom ispod stola. Milanović iz usta već danima ne vadi ni Žarka Puhovskog, optužuje ga da je u Hagu svojim svjedočenjem mogao Hrvatskoj napraviti veliki problem. To je, što bi rekao Arsen Dedić, nešto treće bez imena svoga, a ne znam što je to. Prije svega zato što mi ne nastupamo u istoj ligi. Ni intelektualno, a ni politički. U jednom i drugom pogledu su razlike ogromne. Ja sam i relevantan politički prema njemu, a on baš nije neka naročita intelektualna kategorija. Predsjednik širi krug onih koje napada. Za Vladimira Šeksa, koji ga je optužio da se postavlja iznad Ustavnog suda, kaže da je đelad hrvatskog pravosuđa. Na sudu bez komentara, iako Milanović tvrdi da su neki suci tamo zalutali. Ustavni sud u pravilu ne komentira izjave i ocjene državnih dužnosnika i drugih političara, pa tako neće komentirati niti izjave predsjednika. Ustavni sud svoja stajališta izražava u odlukama i rješenjima koja su obvezatna i dužna ih je poštovati svaka pravna i fizička osoba. U SDP-u većinom podržavaju Milanovićeve izjave. Ja se i inače slažem sa većinom onoga što izgovori. Sviđa mi se većina njegovih stilskih i metaforičkih figura i taj način izražavanja, a sada je li to 100% ili je li to 90%, 80%, da se numerički izrazim, o tom potom. A okomio se predsjednik i na medije. Za Indeksove novinare tvrdi da nisu novinari, a novinari su danas izgleda svi oni koji imaju prostor za galamu, napada i HND. Mislimo da to nije primjereno i da je to svojevrsni pritisak na medije. Predsjednik Republike ima pravo javno govoriti i tumačiti i polemizirati sa drugim dionicima na političkoj javnoj sceni. Mi to ne odričemo, niti se u to želimo miješati, ali na urednicima i novinarima je da sami dogovaraju teme i sugovornike. Oni koje je predsjednik proziva redom se slažu. Milanović nikako da napravi pauzu od izjava i u miru razmisli što doista izgovara. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Vraćamo se na početak ovoga bloka. Aferi JANAF palo je novo priznanje. Na slobodu je jučer puštena istragom obuhvaćena suradnica Kreše Peteka. To je već treće kada je u pitanju krug osumnjičenih oko velikogoričkog gradonačelnika Dražena Barišića, a jedno je priznanje palo i u kraku koji se odnosi na gradonačelnika Nove Gradiške. Dakle, već je u ovoj aferi 4 pokajnika. Istodobno, izvan raspravno vijeće Zagrebačkog županijskog suda odbilo je žalbe odvjetnika na istražni zatvor, a djelomično usvojilo ono USKOK-a. Nakon 19 dana iza rešetaka suradnica Kreše Peteka Mirjana Prodan puštena je iz Remetinca. Prema neslužbenim informacijama Prodan je u nadopuni obrane USKOK-u priznala sve što je se stavlja na teret, teretila Krešu Peteka i tako indirektno i Dražena Barišića. Ona je već treća u kraku istrage koja se odnosi na sporni natječaj za pročišćivaču u Velikoj Gorici. Barišićev odvjetnik ne komentira dok ne vidi iskaza Petekov ističe. Čak i ako je Prodan priznala, to njegovom klijentu ne šteti mnogo. Ne vjerujem da se nalazi u tom iskazu bilo što što se već nalazi, ne nalazi u snimljenom materijalu do kojeg se došlo primjenom odredaba 332 Zakona o kaznenom postupku, a to je ono što se pučki rečeno kaže nadzor i to sve obuhvati nadzor. I dok osumnjičeni oko Dragana Kovačevića i dalje sve negiraju, priznanje je USKOK-u još ranije ponudio poduzetnik Maras u dijelu istrage koja se odnosi na gradonačelnika Nove Gradiške. Grgićev odvjetnik tvrdi da mu to nije otežalo poziciju i podsjeća da je Grgićeva ostavka spremna, ali s njom ne žuri jer prije svega treba ispitati svjedoke. Po mom saznanju počeli su se ispitivati svjedoci i to je dobro. Čini mi se da to relativno brzo ide. Neće se selektivno ispitivati svjedoci u odnosu na pojedine okrivljenike. Ono što mi se čini, to mi se meni čini da za sad to ide abecednim redom. Konkretno ja imam saznanje da je u odnosu na nas ispitano 5 ili 6 svjedoka. Iza rešetaka je nakon uhićenja u cijeloj aferi završilo ukupno 12 osoba. S obzirom na sva priznanja, tamo ih je još 8. Izvan raspravno vijeće odbilo je žalbe njihovih odvjetnika, no djelomično je usvojilo žalbu USKOK-a, koji je tražio da u istražnom zatvoru budu ne samo zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke, već i ponavljanja djela. Tako da je prema Kreši Peteku istražni zatvor određen i zbog opasnosti od ponavljanja kaznenog djela na slobodu. Naime, vijeće smatra da su okolnosti izvršenja kaznenog djela takve, znači da se radi o jednoj velikoj kriminalnoj količini koja prelazi zapravo redovne okvire postupanja kod ovakvih kaznenih djela i da su to okolnosti koje opravdavaju određivanje istražnog zatvora i po toj osnovi. Vijeće je odbilo i svega 3 žalbe koje su pristigle na vođenje istrage, pa je ona konačno postala pravomoćna u odnosu na sve s USKOK-ovog popisa okrivljenika. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Nakon što je šef SDP-a 2 dana nakon izbora suočio s opstrukcijama i javnim optužbama, slijedi sjednica glavnog odbora sutra koja će pokazati ima li Peđa Grbin kontrolu u stranci. Dakle, sutra se okuplja 103 novo izabrana člana, biraju predsjednika glavnog odbora i stranačke tajnike, no još važnije odlučuju daju li Grbinu zeleno svjetlo za rošado u Saboru ili će Davor Bernardić pokazati da još ima utjecaja u posrnuloj stranci. Opstruirate li vi sada namjerno Peđu Grbina? Dobar dan, lijepi pozdrav. To je sve što se moglo čuti od donedavnog predsjednika SDP-a dan uoči sjednice glavnog odbora stranke. Početkom tjedna okupio je sebi bliske nezadovoljnike iz saborskog kluba i stopirao kadrovsku križaljku novog šefa Grbina. Nezadovoljnici sada spuštaju loptu. Mislim da će biti mira u SDP-u bez daljnjega. Ja ne vidim da će neko uskratiti predsjedniku pravo da bira svoje najbliže suradnike. Pa i zastupnik koji Grbin želi smijeniti s mjesta predsjednika odbora za međunarodnu parlamentarnu suradnju kao i mjesta predsjednika glavnog odbora. Tu je, mislim, došlo malo do nezgrapnosti, ali... Kažem, sve to stvari koje su možda i početničke greške, ali mislim da će se to sve dati riješiti. Najbliže ljude poput stranačkih tajnika i čelnice glavnog odbora Grbin može odabrati, ali to što je krenuo sa sjećom u odborima i na mjestu potpredsjednika Sabora, Bernardić i istomišljenici ne želimo pustiti i dojam je da Grbinu rade ono što je ranije on njima. Ja ne bih to tako nazvao, ne bih išao uopće kvalifikacije toga. Bivši predsjednik zapravo je dao svoje viđenje situacije tada, znači na klubu zastupnika i to je to. Duboki uzdah. Bivši predsjednik SDP-a, Zoran Milanović, i bivši predsjednik SDP-a, Davor Bernardić, ja vidim određenu razliku u onome što oni rade nakon što su prestali biti predsjednici SDP-a. Na točku na i, odnosno zaustavljanje starih ratova, poziva Grbinov protukandidat Željko Kolar. Glavni odbor mora podržati odluke novog predsjednika jer stranka je iznad pojedinca. Mi jednostavno nemamo više vremena za čekati. Mi smo sa pripremama za lokalne izbore trebali krenuti drugi dan od izbora. Mi... Eto, danas se još uvijek bavimo sami sa sobom. Šansu Grbinu daje još jedan SDP-ovac koji je podržao Kolara, ali mu ne propušta spočitati. Mislim da i Peđa Grbin mora voditi računa o tome da je i on bio dio onog lonca, ajde tako ću reći, u kojem su se svađali svi uzduži popreko i da upravo zato mora sa jednom možda i povećanom osjetljivošću obavljati svoju funkciju, posebice kada je riječ o kadrovskim rješenjima. Klanovske borbe traju već desetljeće, objašnjava član predsjedništva koji podržao odluku da to tijelo preuzme upravljanje pobunjenim klubom zastupnika. Tu su osobni interesi, osobne sujete. Otićemo k vragu, već i jesmo blizu tog vraga, ali otićemo doslovno skroz, jer HDZ koristi svaku priliku i svaku slabost oporbe da proda neku novu foru. Sve Grbinove kadrovske želje glavni odbor trebao bi u subotu podržati i to sa 80% glasova, najavljuju bliski mu suradnici. No pitanje je hoće li rasprava proći mirno ili će nakon toga doći do raskola u stranci. Davor Bernardić najavljuje da stiže na sjednicu. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Predsjednik SDSS-a Milorad Pupovac izjavio, osvrćući se na uhićenja u Negoslavcima za ratni zločin na Ovčari, kako nije rješenje da se preostali Srbi u Hrvatskoj drže taocima i zečevima za odstrjel, već da se Zagreb i Beograd trebaju dogovoriti i naći rješenja za problem ratnih zločina. SDSS je izrazio sumnju objektivnost i nepristranost u slučaju uhićenja, jer je, kako kažu, riječ o ljudima koji do sad nisu bježali od pravde, kao što su neki s hrvatske strane bježali od pravde zbog zločina počinjenih prema Srbima. Pupovac je rekao kako je i za Srbe bolno ono što se dogodilo na Ovčari, ali da ne treba stvarati dojam da nitko nije osuđen za zločine do sada. Unatoč svemu što je poduzeto na području pomirenja, Pupovac je naglasio kako se ne može raditi službene procese na osnovu privatnih istraga, zašto postoji mogućnost da je riječ o slučaju uhićenja u Negoslavcima. Mi nismo ovdje, niti kolegica Jeckov, niti ja, da bismo zataškali zločin koje su pojedini Srbi ili grupacije srpske počinile prema Hrvatima, uključivo i Ovčaru i svako drugo mjesto. Ali znamo da se i od strane hrvatskog pravosuđa i hrvatske politike obilno i masovno zataškavalo zločine počinjene prema Srbima. Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa zbog nepotpuno ispunjenih imovinskih kartica pokrenulo je postupke upravo protiv saborskog zastupnika Milorada Pupovca i predstojnika Ureda predsjednika Republike Orsata Miljanića. Postupak protiv Pupovca jednoglasno je pokrenut zbog povrede članka 8 i 9 Zakona o sprječavanju sukoba interesa, koje se odnose na plaću ili prihode, nekretnina, automobili, dionice bračnog ili izvanbračnog druga koji nisu navedeni u imovinskoj kartici. Povjerenstvo je postupak pokrenulo i protiv dužnosnika Orsata Miljanića, također zbog imovinske kartice vezano za nekretnine i prihode iz Državnog sudbenog vijeća. Postupak nije pokrenut protiv bivšeg ministra i saborskog zastupnika Tomislava Tolušića, kojeg je prijavila osoba tvrdeći da isti dobio odobrenje povjerenstva da se javi na natječaj za ruralni razvoj, dok ona to nije mogla. U sve nedaće beskućnike je barem korona preskočila, ali i država i društvo. Oni su ljudi na marginama društva, gotovo nevidljivi. Ako mislite da su si sami krivi, promislite još jedanput, jer zbog jedne neplaćene rate stambenog kredita ili potresa koji je pogodio Zagreb, preko noći možete doći u situaciju da dijelite njihovu tužnu sudbinu. Roditelji su ga se odrekli kada je bio dijete, a država čim je navršio 18. S 22 godine Nikola je beskućnik. Osjećate sami prema sebi da ste bezvrijedni, da ste jednostavno da ne ono, osjećate se kao da ste sami na svijetu. U prihvatilištu koje vodi Crveni križ nalazi se oko 100 beskućnika. Ljudi koji završe kao beskućnici ovdje u našem prenoćištu zapravo su ili djeca koja su izašla iz domova, ili osuđenici koji su izdržali kazne zatvora, ili osobe sa određenim i duševnim smetnjama, ljudi koji su obitelji napustila. U sve nedaće zagrebačke beskućnike barem je zaobišla korona. U prihvatilište nije ušla, a danas su od Ministarstva socijalne politike dobili 4500 maski. Posebice sada pred ovim vremenom koje nam slijedi pred zimskim mjesecima dogovoriti dalje aktivnosti i strategije za skrb i brigu onih koji nemaju svoj dom. A država tako skrbi o njima da neki ni ne dođu do kosnice, jer ako imaju smještaj u nekom prihvatilištu, Centar za socijalnu skrb umjesto 800 isplati im 160 kuna socijalne pomoći. Postoji i velika tamna brojka i dio sugrađana do kojih ne možemo doći, a za koje znamo isto tako da ne koriste ovu uslugu smještaja. Iako je službena brojka 500, pretpostavlja se da je u Hrvatskoj najmanje 2000 ljudi bez krova nad glavom koje sustavno društvo ne vide. Osjećaj je grozan kako god okrenete, jer treba opet biti vani, treba se snalaziti, treba se naći svaki dan za hranu i to. Zagrebački beskućnici i siromasi barem mogu računati na obrok koji se svaki dan priprema u dobrom domu za 4 pučke kuhinje u gradu. Mi nismo samo jedna socijalno-servisna usluga, već smo na neki način i njihov kutak za reći koju riječ možda se izjada. Nikola želi raditi, ali ukradena osobna iskaznica gurnula ga je u limb iz kojeg ne može izaći. Ja sam vama u Kosnici zato što nemam sad trenutačne dokumente. Problem je u tome što nemam osobno, a ne mogu se prijaviti nigdje. Iako zakon jasno propisuje da se beskućnici mogu prijaviti na adresu Centra za socijalnu skrb, Nikolu su već 2 centra odbila, jer im se može. Dok čeka odgovor trećeg, kaže da dugoročnih planova nema. Kad čovjek dosta puta padne u životu, više mu nije bitno toliko gdje se vidi sutra ili preksutra. Bitno mu je samo da ima ono što nije imao u tom periodu. To je znači gdje prespavati, topla hrana i toplo. Ništa previše, samo ono što svako ljudsko biće zaslužuje. Zoran Pehar, N1, Zagreb. Od 100 ljudi u Hrvatskoj, njih 18 živi na granici siromaštva. Najviše siromašnih je u dobi od 65 ili više godina, pogotovo žena, pokazuju novi podaci Državnog zavoda za statistiku. Prag rizika od siromaštva lani je za jednočlano kućanstvo iznosio 32.520 kuna na godinu, dok je za kućanstvo s 2 odrasle osobe i 2 djece mlađe od 14 godina bio 68.292 kune na godinu dana. U istraživanju je Hrvatska podijeljena na jadransku i kontinentalnu, pri čemu je stopa rizika od siromaštva za jadransku Hrvatsku iznosila 16,1%, a za kontinentalnu 19,4%. Među zemljama Europske unije najvišu stopu rizika od siromaštva lani je imala Rumunjska s 23,8%, a najnižu Češka s 10,1%. Ova statistika siromaštva mogla bi postati još poraznija kada se podigne moratorij na ovrhe. Prvi put je tromjesečni moratorij uveden 17. travnja, a nakon njegova isteka u srpnju vlada ga je odlučila produljiti za još 3 mjeseca. Prema nekim neslužbenim procjenama, nakon 18. listopada, kada istekne i drugi moratorij, odjednom bismo mogli imati oko 400.000 građana pod ovrhom. Ministar pravosuđa i uprave Ivan Malenica pojasnio je plan vlade u prvim mjesecima kad ovrhe krenu. U tom dijelu smo razgovarali s javnim bilježnicima, dakle uputili smo im preporuku da ovršne postupke, odnosno ovršne prijedloge koji su zaprimili ovih zadnjih 6 mjeseci, da započnu sa radom u 3 intervala, dakle 18. listopada, 20. studenoga i 20. siječnja. To je dakle dio jednog paketa koji obuhvaća tu preporuku, a drugi dio je izmjene ovršnog zakona. Dakle, izmjene ovršnog zakona po hitnoj proceduri. Europska komisija predložila je da se Hrvatskoj dodijeli više od 683 milijuna eura pomoći iz Europskog fonda solidarnosti za otklanjanje posljedica razornog potresa u Zagrebu. Prva tranša od gotovo 89 milijuna eura već je isplaćeno u kolovozu u obliku predujma. Prijedlog komisije treba još odobriti Vijeće i Europski parlament i novac će se moći koristiti odmah nakon toga. Pomoć Hrvatskoj dio je šireg paketa od 823 milijuna eura koje je komisija predložila. Preostali dio namijenjen je za saniranje posljedica poplava u Poljskoj. Te predujmove u visini od 132 milijuna eura za pomoć u suočavanju sa zdravstvenom krizom prouzročenom koronavirusom za nekoliko zemalja, Njemačku, Irsku, Grčku, Španjolsku i Hrvatsku, Mađarsku te Portugal. Zahvaljujući Fondu solidarnosti, države, članice i građane mogu dobiti potporu kojim je uistinu potrebno uslijed prirodne katastrofe ili zdravstvene krize. Danas još jednom dokazujemo što znači solidarnost EU-a koja čini srž europskog projekta, izjavila je povjerenica za koheziju i reforme Elisa Ferreira. Zadovoljni smo prijedlogom Europske komisije da se Republici Hrvatskoj odobri 683 milijuna eura za sanaciju šteta od razornog potresa koji je pogodio Zagreb. Rezultat je ovo pravodobnog i kvalitetnog zahtjeva Vlade Republike Hrvatske odmah po nastanku štetnog događaja, a evo možemo reći i nakon posjeta našeg premijera Andreja Plenkovića prošli tjedan u Briselu. Zasigurno diplomacija koja je vrlo uspješno odradila onaj najvažniji korak, a to je u suradnji sa komisijom osigurati ovaj značajan iznos za početak procesa obnove Zagreba. Proces koji je dugotrajan, koji će se sigurno trajati nekoliko sljedećih godina. Ovaj iznos kojeg imamo na raspolaganju treba ćemo utrošiti u sljedećih 18 mjeseci. To je po pravilima Fonda za solidarnost Europske unije. E-uputnice su se konačno počele primjenjivati u bolnicama. One papirnate bi u povijest zauvijek trebale otići prvog dana sljedeće godine, što će najviše koristi donijeti pacijentima koji će izbjeći čekanje na šalterima. Reforma koju bolnici, iako je novac bio osiguran i sve je trebalo završiti još u mandatu vlade Jadranke Kosor, godinama izbjegavaju, tako će konačno biti dovršena i to nakon što je ministar zdravstva Vili Beroš zaprijetio kako od 1. siječnja HZZO više neće isplaćivati fakture za papirnate uputnice. Kako to izgleda u Splitu KBC-u provjerio je Harij Kočić. On će brzo pozeleni, znači da je ušla u taj sistem i ovo sad što izađe, on je naručen. Dakle, moj pacijent evo sad ovdje ne mora ići u bolnicu. E-uputnice uštedjeti će vrijeme pacijentima, kao što to već godinama čine e-recepti. Trebale su biti implementirane davno, ali je negdje zapelo. Bolnice su prije još 5 godina dobile u stvari novac da se informatiziraju. Zašto to nisu napravile i gdje je taj novac otišao, ja to ne znam. No Vili Beroš je, kaže, udario šakom o stol i dao rok bolnicama do kraja godine, pa se projekt konačno počeo provoditi. Do 1.10. imali smo nekih 16% da su narudžbe konfigurirane upravo baš iz primarne, a u roku ovih 8 dana postotak je došao već do 25%. Iz HZZO-a također uvjeravaju da sve teče kao po loju. Problemi u implementaciji nisu primijećeni. Sustav e-uputnice i e-nalazi ima i brojne prednosti za naše osiguranike koji više neće morati dolaziti s papirnatim uputnicama na bolničke šaltere samo da bi se naručili. Time se rješava i problem nepodignutih nalaza, jer će e-nalaz, nakon što ga specijalist iz bolnice pošalje, biti odmah prosljeđen doktoru medicine koji je zatražio pretragu. Svima koji su ikada trebali obaviti pregled jasne su prednosti informatizacije sustava, iako ih Splićani s kojima smo razgovarali još nisu osjetili. Ja na ultrazvuk srca morala sam čekati tamo uru vremena da se upišem, da mi to moj doktor treba obaviti. A moj doktor meni dao uputnicu da idem na šalter, da se tamo trebam upisati. Ja sad ne znam šta je ispravno, ko šta radi. Doktorica mi da, ja se upišem, ili ona upiše, ali ako je bolje onda... neka bude. Ali vama više manje sve jedno? Mene je sve jedno. Mislim da bi puno olakšalo, ali smatram da se to neće još provoditi u praksi dugo. Evo, dok je za vrijeme korona bilo, mogli smo zvati na telefon, evo, u biti u mom slučaju ja sam jučer zvao doktoricu, cijeli dan niko se nije javljao. A vrata su zaključana doktorica. Zašto je dio građana skeptičan, lako je razumjeti kada znamo da se informatizacija najavljuje već više od 10 godina. Ono što smo neslužbeno mogli čuti je kako implementacija e-uputnica kasni iz 2 razloga. Jedan je što će obiteljski liječnici dobiti dodatne administrativne poslove, a drugi što će sestre na šalterima morati se dodatno informatički obrazovati. U KBC-u Split se ipak nadaju kako će se prilagoditi do roka koji im je ministar zadao. Ako nastavimo ovakvim zajedničkim i trudom i radom, ja mislim da bi trebali uspjeti. Uvijek je ljudski faktor u pitanju. Znači, informatizaciji se najčešće u biti protive ljudi jer trebaju nešto novo učiti. Informatizacije koji nije primaran, ali nije ni nevažan, jest što će unošenjem teksta u računalo svi moći razumjeti ono što je doktor napisao. Harij Kočić, N1 Split. Ploviti se mora, osama na pučini, daleko od gužvi turističkih hit destinacija. Nikad nije bila na cijeni kao u korona vrijeme. Nautički turizam nametnuo se kao šampion korona sezone, pa vjetar u jedra još neizvjesni iduće sezone daju upravo brojke nautičkog turizma. U Rogoznici je Rade Županović. Rade, u čemu je dakle tajna uspjeha ovoga dijela turizma? Igore, tajna je očito u ovoj nedači koja nas prati posljednjih 6 mjeseci. Dakle, korona kriza je očito prisilila velik broj turista koji su posjetili ove godine Jadran da svoje godišnje odmore provedu u jednoj vrsti izolacije, dakle odmaku od onih velikih turističkih središta i velikih gužvi. U svakom slučaju, turistički rezultati nam kažu da smo u ovom trenutku, dakle za prvih 9 mjeseci, negdje na 53% u odnosu na prošlogodišnji turistički rezultat, dok nautički turizam bilježi puno bolji rezultat, a statistika kaže da je na nekih 70% u odnosu na prošlu godinu. To je potvrdila i danas u Skradinu resorna ministrica turizma, a jednako tako i direktor Hrvatske turističke zajednice, koji su se danas u Skradinu družili s predstavnicima nautičkog turizma, dakle prije svega direktorima marina diljem Jadrana, kojima su između ostalog dodijedili vrijedna priznanja za ovogodišnji trud i ostvarene iznimne iznimno dobre rezultate u ovoj posebno, ja bih kazao, korona sezoni, koja je zaista turizam iznjedrila kao jedan od hrvatskih jedinih, ja bih kazao, proizvoda koji se mogu nekako ponuditi u okolnostima koji nas prate, kao što sam kazao, posljednjih 6 mjeseci. U svakom slučaju predlažem da pogledamo u prilogu koji slijedi što smo tijekom današnjeg dana zabilježili u Skradinu. Zaljubljenici su u jedrenje i hrvatsku obalu i to je bilo presudno. No Darius i Dalija iz Rumunjske svjesni su i kako je aktualna korona kriza bila jedan od motiva da svoj godišnji provedu na jedrilici na Jadranu. I guess you could say so and it is logical to think so, but I must insist it's always the best way to spend your holiday like this, sailing. Because it's the best country for sailing. It's almost always windy and no waves and prices are good. Yes, I think it's both, not only coronavirus, but sailing is really, really beautiful. I mean, you can compare it with going somewhere to a hotel, but it's a feeling of freedom. U slobodu, netaknutu prirodu, jahtaši uživaju i domaćim ekološkim namirnicama koje su im osigurale marine u suradnji sa lokalnim OPG-ovima. Spojili su, kažu, ugodno s korisnim. Pa tražu povrće, friško povrće. Volu ljute, pošto ja se bavim i ljutim papričicama raznoraznim, obožavaju ljuto i vole u to uzimati sve što proizvodimo od toga i tako. Ne pitaju za cijenu. Što se toga tiče, stvarno ne pitaju za cijenu. Jedni od najboljih mušterije. Nautika nudi i odvojenost od ostatka populacije i uživanje na moru, ključno u korona sezoni. S druge strane, sva ona emitivna tržišta koje se nalaze u neposrednoj blizini od Austrije, Slovenije, Njemačke, Italije su i dalje ostali vjerni Jadranu i zasigurno i vole Jadran, vole nautiku i vjerujem da će biti tu i dalje. Tome se nada i ministrica turizma koja ističe da su ovogodišnji nautički rezultati putokaz u pripremi neizvjesne sljedeće sezone. Vlada Republike Hrvatske je na vrijeme prepoznala nautiku koja je izuzetno sigurno proizvod i koji omogućuje i fizičko distanciranje. U marinama nije bilo zabilježenog niti jednog oboljelog. Samim time da se potvrđuje da smo sigurna destinacija i da upravo je nautika jedan od proizvoda kojima možemo dalje i koji planiramo dalje razvijeti. Statistika kaže da je nautički turizam ove godine ostvario najbolji rezultat. Mi smo danas negdje na razini 70% turističkog prometa kad govorimo samo o nautici, što je znatno više od prosjeka Hrvatske kojeg smo ostvarili tijekom ovih nešto više od 9 mjeseci turističke godine. Nautiku će zbog toga još više promovirati. I u ovom trenutku Jadranom plovi preko 5000 čarteraša koji koriste posljednje trenutke sezone, koja je za ostale završila tjednima ranije. Rade Županović, N1, Skradin. Evo, kao što smo čuli, nautički turizam je jedna vrsta šampiona ovogodišnje turističke sezone, a kako trenutno dišu nautički djelatnici, mi smo evo trenutno u Marini Frapa u Rogoznici, a sa nama u društvu je naš večerašnji gost Dnevnika Ivan Soža, kojem želim dobra večer u programu N1 televizije. Evo odmah prvo pitanje, jeste li zadovoljni ovogodišnjom sezonom? Dobar večer vašim gledateljima i pozdrav iz nautičko-turističkog resorta Marina Frapa, jer to je malo više od marine i dijelim zadovoljstvo razvojem ove turističke sezone, a da li smo zadovoljni u potpunosti, moramo biti realni da u odnosu na ono što možemo ponuditi, a na situaciju koja nas je zadesila, moramo dijeliti jedan optimalni optimizam da je ova sezona prolazna. Iskreno govoreći, nije normalna, jer moramo kazati da iako su tijekovi nautičke sezone bili u prvih 45 dana dobri, blokadom granica Slovenije, odnosno Austrije od 15.8. to je naravno palo i ona očekivanja koja smo imali da bismo u poslovanju ove marine imali rezultate kakve smo željeli, nažalost neće se ostvariti jer to je realitet. Nautički promet ide, turizam i protok ljudi jest i sada, evo, mi smo već pred kraju nautičke sezone i ona traje, ali sigurno nije zadovoljavajuća da bismo mogli ovu poslovnu godinu zatvoriti na optimalan način. Naime, za rad jedne ovakve marine, velike marine koja ima niz sadržaja, potrebno je uključiti sve usluge da bi bile na raspolaganju nautičarima i mi to jesmo napravili i imamo zadovoljstvo gostiju, ali to iziskuje naravno i troškove poslovanja koje u odnosu na stanje i kretanje nautičkog turizma sigurno sa velikom dozom zabrinutošći čekamo kraj ove poslovne godine, jer ona nije normalna u svakom pogledu, bez obzira na to što je nautički turizam nosi i izdigao je općenito turizam u Hrvatskoj u odnosu na koronavirus i pandemiju koja nas je zatekla. Je li se u tom kontekstu pripremate za sezonu koja nam stiže, a koja će jednako tako biti neizvjesna s obzirom na okolnosti koji nas prate posljednjih 6 mjeseci? Pa mi se nadamo da sljedeća sezona će biti manje neizvjesna u odnosu na ovu godinu, jer morate znati da kad je krenula pandemija i koronavirus, da je to bio 3. mjesec kad su pripreme za otvaranje nautičkog tržišta, odnosno marina, već bile u punom jeku i da zapravo se čekalo gotovo 2,5 mjeseca da se stidljivo provlačio manji broj nautičara koji je dolazio, a mi se nadamo da ukoliko sve mjere epidemiološke budu ispunjene, da ako se svi budemo ozbiljno i odgovorno ponašali u svim resorima, da ćemo onda postići i takve uvjete da možemo računati da sljedeća sezona neće biti ovakva kakva je i da će biti jedna nova normalna sezona, ne očekujući da možemo dostići one rezultate koji su bili 2019. godine i naprosto svi moramo zajednički uložiti puno napora da i ova postignuća koje smo imali ove godine, da ih podignemo i da naravno uvijek računajući na to da kao mi ovdje u Marini Frapa podižemo taj nivo kvalitete iz godine u godinu i ulažemo u tu kvalitetu da bismo podigli i zadovoljstvo gostiju, a imamo rezultate iz anketa gdje kažu da su nautičari zadovoljni općim stanjem usluge i svega što doživljavaju u Hrvatskoj, pa tako ovdje i u Marini Frapa, i naravno da onda u tom smislu moramo očekivati da sezona bude što bolja, ali naravno tu treba sigurno i poduzeti neke mjere sa državnog nivoa kako bi se situacija u poslovanju nautičkog turizma na neki način dovela do jedne održivosti. Hvala vam puno na ovom razgovoru, želimo vam puno uspjeha i u pripremi za iduću sezonu, ali jednako tako i u idućoj sezoni. Evo Igore, čuli smo kakva je trenutna situacija u nautičkom turizmu. Jednako tako teško bit će, vjerujemo, u pripremi ostalim turističkim sektorima koji su evo ipak ovu sezonu iznjedrili unatoč ovim teškim okolnostima u kojima živimo posljednjih 6 mjeseci. Hvala ti Rade Županović, javio se uživo iz Rogoznice. Epidemija koronavirusa ne posustaje, najgore na istoku Europe gdje zemlje bilježe rekorde u brojevima zaraženih i umrlih. Uvode se lokalne karantene i druga ograničenja, ali i povećavaju bolnički kapaciteti. Drugi val zahvatio je veliki broj zemalja na svim kontinentima. Drugi val koronavirusa paralizira istok Europe. Najgore u Rusiji, više od 12.000 zaraženih u posljednja 24 sata. Kremlj nije uveo novu karantenu, ali građanima poručuje ostanite doma. Svi koji nisu zaraženi u prvom valu zarazit će se sada. Stariji koji su proljeće proveli kod kuće, a sada idu van, svi koji vrijeme provode s djecom ili unucima. Djeca virus donose kući. Slovačka je prijavila rekordan broj zaraženih i pozvala vojsku u pomoć zdravstvenom osoblju. Rekordan broj zaraženih i mrtvih i u Ukrajini, Bugarskoj, Češkoj, Poljskoj. Od 10. listopada restrikcije za žutu zonu stupaju na snagu na teritoriju cijele zemlje. Drugim riječima, proširujemo žutu zonu na cijelu državu. To znači da prekrivanje usta i nosa postaje obavezno na svim javnim mjestima i u javnom prijevozu. Na drugoj strani Europe španjolska vlada je uvela 15 dana dugo izvanredno stanje u prijestolnici Madridu. Ovo se sve moglo izbjeći da se na početku bilo proglasilo izvanredno stanje, jer mogli smo već tada vidjeti da se sve ovo neće moći riješiti. Rješenja nema na vidiku. Povećavaju se bolnički kapaciteti, skraćuje radno vrijeme kafića i restorana. U Velikoj Britaniji primjenjuju se lokalne restriktivne mjere. Francuski zdravstveni sustav priprema se na najgore. Švicarska ima cijeli niz zemalja na crvenoj listi. Zabrinutosti u Švedskoj, koja se protiv epidemije od početka bori održavanjem razmaka i povećanom higijenom, a ne zabranama. Također, Švedska više nema niske stope novih slučajeva kao što je to bilo tijekom ljeta. Povećanje nije bilo dramatično, ali trend svakako ide u krivom smjeru. Trend rasta nastavlja se i na drugim kontinentima. Indija i Brazil bilježe vrtoglave brojke. Situacija je teška i u Nepalu. 600 umrlih u posljednja 24 sata. Situacija postaje zastrašujuća, jer u siromašnoj zemlji kao što je naša nemamo dovoljno razvijenu infrastrukturu, tako da nas virus može žešće napasti. U SAD-u, koji ima najveći ukupan broj slučajeva i smrti na svijetu, najviše je hospitaliziranih pacijenata oboljelih od COVID-19 od početka rujna. Stručnjaci kažu najgore tek slijedi, zbog sezone grijanja i respiratornih infekcija. Borba s koronom čini se sve težom. Nina Kljenak, N1. UN-ova organizacija Svjetski program za hranu dobitnik je ovogodišnje Nobelove nagrade za mir za svoje napore u sprječavanju da glad postane oružje ratova i sukoba, objavio je u Oslu norveški odbor za dodjelu nagrade. Ovo je 12. Nobelova nagrada za neku UN-ovu organizaciju ili osobu povezanu s UN-om. The need for international solidarity and multilateral cooperation is more conspicuous than ever. The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2020 to the World Food Programme for its efforts to combat hunger, for its contribution to bettering conditions for peace in conflict-affected areas, and for acting as a driving force in efforts to prevent the use of hunger as a weapon of war and conflict. I thought of all my colleagues whom I've worked with in many countries, all the sacrifices that they do, sometimes under conditions of insecurity. I think Pun emocija, glasnogovornik Svjetskog programa za hranu reagirao je na vijest o Nobelu. Najveća je to svjetska humanitarna organizacija koja je samo lani hranom pomogla 97 milijuna ljudi u 88 država. To je vrtoglava brojka, ali je samo dio svjetskih potreba. Prema procjenama organizacije koja hranu dostavlja i helikopterima i avionima i na leđima slonova i deva, svaki 11. stanovnik svijeta ili njih 690 milijuna kronično je gladan. Kada se cijeli svijet zatvorio, Svjetski program za hranu bio je ondje. Kada su svi odlazili, mi smo ostajali pod lockdownom. Pružali smo logističku potporu koju je svijet zaslužio i koju svijet trebao. Znate da mi imamo najveće avione u humanitarnom svijetu. Prevozili smo i humanitarce i zdravstvene radnike diljem planete. Izgladnjivanje stanovništva kako bi se osvojio teritorij jedno je od najstarijih ratnih oružja. Nikada nećemo ostvariti cilj da iskorijenimo glad ako ne iskorijenimo ratove, kaže se u obrazloženju Nobelova odbora. Nagrada će možda i navesti bogati svijet da ozbiljno shvati apel Svjetske organizacije za hranu iz proljeća nakon objave globalnog izvješća o krizi hrane kako bi glad zbog posljedica pandemije uz konflikte, ekonomsku krizu te klimatske promjene na svijetu mogla doseći biblijske razmjere. Ivana Dragičević, N1. Rječnik američkog predsjednika Donalda Trumpa rekao je da je on završio terapijsko liječenje od koronavirusa, te da je nakon dolaska iz bolnice u Bijelu kuću njegovo zdravstveno stanje stabilno, pa bi se mogao vratiti javnim dužnostima već sutra. Donald Trump noćas se javio u televizijski intervju i rekao da se osjeća dobro, te da će se testirati da vidi je li još pozitivan na koronavirus. Predsjednik SAD-a, pred kojim su 3. studenog izbori, hospitaliziran je bio zbog zaraze koronavirusom prošlog tjedna. U petak u Bijelu kuću vratio se već u ponedjeljak, gdje je sada u izolaciji. Kako nas vrijeme očekuje sutra i za vikend, više u prognozi Teje Blažević. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji, ili možda bolje da vas pozdravim sa halo, jer tako se zove pojava oko sunca koju je danas fotografirao jedan od naših gledatelja. Radi se, kao što možete vidjeti, i o svjetlosnom krugu koji nastaje uslijed loma svjetlosti na kristalima leda kroz tanak sloj na oblake. Oblaka će sutra poslijepodne biti sve više sa zapada, i to osobito prema večeri, što će biti uvod u jače pogoršanje vremena koje nas očekuje u nedjelju. U noći će u većem dijelu zemlje biti manje umjerene na oblake, no uz oblake treba računati svakako i na pojavu magle na kontinentu, i to osobito po kotlinama i uz riječne tokove. I ujutro će biti maglovito u unutrašnjosti, ali i sunčano tijekom dana uz malu do umjerenu na oblaku prije podne. Jutro će duž obale biti pretežno vedro, ali će se u drugom dijelu dana ipak postupno gomilati oblaci na sjevernom Jadranu kao i u sjeverozapadnoj unutrašnjosti, što će biti uvod u jače pogoršanje vremena koje je na rasporedu u nedjelju. Ciklonu će najaviti jugozapadnjak koji će sutra jačati potkraj dana. Na kopnu će se doduše zadržati mirno veći dio subote. Kako strujanje definira temperatura, one će u noći jutro biti uglavnom u rasponu od 5 do 10 u unutrašnjosti, duž obale više pretežno od 12 do 15. Sutra će maksimalne temperaturne vrijednosti biti većinom od 19 do najviše 24. U nedjelju će biti osjetno hladnije i vjetrovito. Na kopnu će puhati sjeverac, na moru jaka bura, olujna na udare pod Velebitom. Doći će do prodora hladnijeg zraka sa sjeverozapada Europe, pa bi kiša mogla prijeći u snijeg u Goriju. Oborina će biti lokalno obilnija kiša duž Jadrana, u Gorskom Kotaru i Lici, unutrašnjosti Dalmacije, gdje lokalno može pasti više od 60 litara kiše po metru četvornom. Moguće su i bujične poplave. Prate se budno i situacije s vodostajima rijeka Save, Kupe, Korane i Une. Kišovito će se nastaviti i u novom tjednu i bit će još i hladnije. Kako će osjetno zahladnjati, postoji dosta izražen signal za snijeg u Goriju, pa planirate li put u gorske predjele, dobro bi bilo pripremiti i zimsku opremu. Znači već snijeg. Hvala vam, bilo je to sve u Dnevniku. Sve informacije možete pronaći i na našem portalu n1info.com, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.